Veliki dobavljači su inače najavili trgovcima čak 60 novih cjenika, što znači danas od ožujka, dakle od ovog tjedna, po svemu sudeći čeka i novi skok cijena u trgovinama. O situaciji s cijenama u domaćoj proizvodnji razgovaramo sa zamjenikom predsjednika Hrvatske poljoprivredne komore, Mato Brlošić je s nama. Dobro jutro. Dobro jutro, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, vidimo ovih nekoliko kriznih situacija u Europi gdje je došlo do nestašice voća, odnosno najviše povrća i to najviše u Velikoj Britaniji, pa se išlo u restrikcije i ograničavanja prodaje po komadu. Čini li vam se tu nekakva opasnost za Hrvatsku s obzirom na to koliko proizvodimo, a koliko uvozimo? Pa definitivno je problem u Hrvatskoj jer nemamo samodostatnost. Dakle, ono o čemu govorimo cijelo vrijeme već dugi niz godina, da bi Hrvatska trebala imati samodostatnost u onim osnovnim primarnim poljoprivrednim proizvodima. Nažalost, to imamo samo u žitaricama, a ovo sve drugo, kada je riječ o povrću, negdje smo na oko 60% samodostatnosti i to se pokrivalo uvozom do sada. Vidimo da u stvari ova kriza koja je zahvatila cijelu Europu pa i nas, nastaju problemi u određenim državama, se nema dostatnosti. Sigurno u takvim trenucima će svaka država sačuvati prehrambene proizvode za sebe, a ako za izvoz nema, neće biti. Tada možemo mi doći u određenu opasnost jer jednostavno se neće imati gdje nabaviti tih proizvoda. Kakva je bila protekla godina za poljoprivredne proizvođače? Dakle, postoji plan politike na europskoj razini, postoje i potpore nacionalne. Je li to sve skupa dovoljno? Pa vjerovatno je to bilo dovoljno do prije nekoliko godina. Dakle, zajednička poljoprivredna politika koja je napravita davne 1962. godine sa ciljem u stvari sigurne proizvodnje, odnosno i prehrane stanovništva sa kvalitetnom hranom, dostatnom i cjenovno prihvatljivom. Stoga su izdašnji novci davani u proračun Europske unije za poljoprivrednu proizvodnju. Mi smo ušli u nekom trenutku kada su poljoprivrednici već dugi niz godina, odnosno stari članovi Europske unije, koristili ta sredstva i mogli su svoj nivo proizvodnje daleko pojeftiniti, odnosno značajnim ulaganjem u tome njihovi proizvodi su bili jeftiniji. Našim ulaskom unutra mi smo vrlo kratko vrijeme koristili ta sredstva, a ekonomska vrijednost tih sredstava je bila značajno slabija nego što su to imali poljoprivrednici iz drugih država prije nekoliko godina. Dakle, u zadnje vrijeme od COVID-a i krize sa energijom, vrijednost potpora, dakle, ona je gotovo svake godine i sada novo programsko razdoblje. Nekad je proračun bio za poljoprivredu preko 40%, čak i do 45%, on je sada ispod 40%. I kada vidimo tu, dakle, financijska omotnica je nekako ostala ista kao i prethodnom razdoblju od 7 godina. Mi smo ju usvojili, odnosno dobili smo ju do 2027. Ona je gotovo ista, ali s obzirom na rast energije, cijena, gnojiva i svega onoga rezervnih dijelova što je slijedilo u ovim turbulentnim godinama, jednostavno ta vrijednost ekonomska tih novaca nije više, ona je negdje na razini gotovo u pola manja nego što bi trebala biti. Dakle, ti novci su na neki način trebali osigurati da hrana bude sigurna, dostatna, zdravstveno ispravna i cjenovno, što je najvažnije, prihvatljiva za naše potrošače. S obzirom da je ta vrijednost ekonomska daleko manja, postavlja se pitanje da li se može više proizvoditi hrana cjenovno prihvatljiva za naše potrošače i tu u stvari nastaje problem. Dakle, Europska unija ako želi zadržati onu izvornu misao zajedničke poljoprivredne politike, trebalo bi nužno doći do povećavanja značajnih financijskih sredstava za subvenciju poljoprivrede. Pitaću vas ponovno, mislim, ocjenjujete li vi da je situacija dramatična? Dakle, bio je poremećaj opskrbnih lanaca, to se stabiliziralo, dakle, nakon rata. Mi imamo ipak neku svoju, i uvozimo, ali imamo neku svoju proizvodnju. Dakle, vlada stalno ponavlja što je učinila da bi amortizirala inflaciju, idu mjere, učinilo se i oko energenata puno.
Dakle, i sad imamo cijelu jednu temu od početka godine o neopravdanom dizanju cijena. Dakle, još jednom, zašto mislite da su poljoprivredni proizvođači na rubu? Pa upravo zbog enormno povišenih cijena energenata koje mi koristimo. Dakle, posljedica poskupljenja energenata, mi smo prošle godine imali značajan rast mineralnih gnojiva, čak i do 5 puta. Dakle, dušična najkorištenija mineralna gnojiva koja su u prethodnom razdoblju, kada je sve na neki način bilo mirno, koštala negdje 200 kuna da dočaramo našim potrošačima. Ona su prošlo proljeće bila čak 1200 kuna za 100 kg. U takvim uvjetima je bila izuzetno skupa proizvodnja, gdje su poljoprivrednici, dakle ono sve što su radili prije godinu dana, a danas se to u stvari troši, konzumira, kupuje i nabavlja preko ili trgovačkih lanaca ili ostalih tržišta gdje se nabavlja ta hrana. Dakle, tu su izuzetno visoko ušli ti novi troškovi koji su se pojavili od gnojiva, goriva, rezervnih dijelova, sjemena i sve ono što je pratilo povećanje. I u stvari to je razlog zašto je to toliko skupo. Ne bih rekao baš da ćemo mi ostati bez toga, jer ipak imamo naše površine, imamo proizvođače, a držim negdje, ako i jesmo na 60%, ali dobar dio toga se uvezao, ne vidim da bi bio problem sa povrćem i nekakvim drugim poljoprivrednim proizvodima u Republici Hrvatskoj. E sad se događa u stvari suprotno, da mi koji smo uložili u te investicije sa izuzetno visokim nekakvim troškovima na tržištu, vidimo da cijene svega polako padaju. Padaju cijene goriva, padaju cijene mineralnog gnojiva i svega toga. I za očekivati je, dakle, neki novi će izračuni pokazati da trenutno sada cijena gnojiva i svega onoga što se ulaze nije toliko visoka i da bi trebao proizvod ići brzo prema dole. Dakle, on ne može ići brzo prema dole, jer u poljoprivredi moramo se vratiti što smo radili godinu dana prije, investirali, i to će onda sljedeću godinu biti tako. Dakle, ovaj trenutni pad, ako bude se prelio odmah na konačnu cijenu, onda je poljoprivredna proizvodnja će biti debelo u minusu. Ovo tek sada što kupujemo sa nižim cijenama i na tržištu energija polako pada dole, sve ono što su inputi u poljoprivredi, to se tek može odraditi negdje tamo kasno u jesen, odnosno sljedeće godine. Dakle, poljoprivred nije preko dana mijenja. U tom smislu, koja bi vaša želja bila prema vladi, evo i vi proizvodite, ako se ne vrem, žitarice. Dakle, sad se radi razmatranje što će se dogoditi nakon što istekne ovaj set mjera do kraja ožujka. Dakle, situacija se stalno mijenja. Vi kažete da ne možete odmah promijeniti, ne može tržište odmah promijeniti cijene zato što su trenutačno situacija sa energentima bolja, jer ste uložili prije godine dana. Dakle, u kom smjeru bi onda trebala ići te mjere vlade, neke jednokratne pomoći ili kako? Pa evo, samo na primjeru pšenice, mi smo uložili značajna sredstva jesenas kada smo sijali, i sada te cijene padaju dole. A što je ono još za potrošače, će možda za godinu dana značiti nešto bolje. Cijena na tržištu pšenice je, na primjer, ljetos bila 2,30 kune, govorimo o kunama, ona je trenutno negdje sad na 1,80 kuna, sa daljnom tendencijom pada. Dakle, to je nešto što bi potrošačima ide na ruku i očekuju da će biti konačni proizvodi puno jeftiniji. Ali kada i govorimo o tome, postavlja se u stvari pitanje, došli smo u nekakvu poziciju kada mi kao primarni poljoprivredni proizvođači gotovo jedva preživljavamo, idemo, cijene padaju značajno dole, i kada dolazimo do prerađivača, odnosno koji rade te finalne poljoprivredne proizvode, i dolazimo do jednog apsurda kada oni govore u tijeku visoke cijene energije, da ostvari naš primarni proizvod koji je unutra ugrađen, evo kad govorimo o kruhu i o pekarskim proizvodima, koji zaista jako malo, kažu, sudjeluje
u ovaj konačnoj cijeni toga proizvoda, pa se u stvari pitamo što se to sve dogodi. Dakle, unutra je sve ono što smo mi gotovo proizveli, je brašno, voda, izuzetno malo soli ili nekog dodatka. Da. A u datom je stvarno toliko cijena da cijena košta 10 puta više nego što košta ono od čega se radi. Došli smo doista u jedno začarani krug, da, gdje preko energija poremetila ovo sve. Da, izvozimo jeftino sirovine, uvozimo skuplje brašno. Neke odgovore ćemo danas potražiti od ministrice poljoprivrede. Gospodine Brlošić, hvala vam na ovom uključenju za Novi dan. Hvala i vama na pozivu.